Dame i gospodo, dozvolite da novom županu, gospodinu Marku Marušiću, gospođi Mariji Jungić, ali i Hrvatskoj demokratskoj zajednici čestitam je po prvi puta pobijedila na izborima, dobila župana, zamjenika župana i ja vjerujem većinu županijskoj skupštini. Izbori su bili fair, ljudi su odlučili i tu ništa nije sporno. Zahvalio bih biračima na potpori za ovih 8 godina koje je iza mene i iza moje ekipe. 2 puta smo dobili izbore, dobili smo povjerenje protiv najvećih stranaka, ali naravno 3. put došla je nova odluka od naših sugrađana. Kada govorimo o tome, onda ću reći da gospodinu Marušiću i Hrvatskoj demokratskoj zajednici želim da ostvari sve što je obećano u kampanji. Obećano je puno toga. Vezano uz gospodarstvo, poraste u gospodarstvu, vezano uz obrtništvo, vezano uz demografiju, povratak ljudi, vezano uz projekte koje su u tijeku i koji će se, ja se nadam, nastaviti, ali i novi stvoriti. Naglasit ću da ovog trenutka je pred njima i veliki izazov i velika prilika za sve nas, a to je novo proračunsko razdoblje Europske unije koje je puno izdašnije nego ovo do sada. Tako da uz, ja vjerujem, potporu Vlade Republike Hrvatske, svi mi koji živimo u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji ćemo to, nadam se, u cijelosti iskoristiti. Što se nas tiče i mene, ja zahvaljujem kao prvo ne samo biračima, nego i mojim suradnicima kroz ovih 8 godina. Mojim zamjenicima župana koji su ovdje sa mnom, dakle, gospođi Bojani Hribljan, gospodinu Nevenu Aliću, ali svima koji su bili zajedno kroz ovih 8 godina. Zahvalio bih se suradnicima u samoj županiji. I to ne mislim sam na pročelništva, nego i na sve one koji su radili u Bjelovarskoj županiji, na ravnateljstvima škola, ravnateljstvima zdravstvenih ustanova, mnogima s kojima smo surađivali i ne treba to zaboraviti i političkim strankama koje su me podržavale do sada u radu kao župana i u ovim izborima. Ipak naglasio bih da smo nešto i napravili. Dakle, ovog trenutka mi smo županiju sa najvećim projektom u Hrvatskoj koji je bilo koja županija, to je nova zgrada Opće bolnice Bjelovar. U ovom mandatu završena je željeznička pruga Sveti Jovan Žabno-Gradec, preko 35 objekata školskih je gotovo i završeno. Ima 10 gradilišta koje su ovog trenutka otvorena i čini mi se 4 ugovora koje tek treba potpisati. To je samo ono što je vezano uz županijske projekte. Ja se nadam da će se to nastaviti, produbiti i u konačnici povećati. Prilike su tu i vjerujem da jednostavno će ih novi župan zajedno sa svojom novom ekipom i ostvariti. Prema tome, uz zahvale koje sam dao, evo to je jedna i obveza koju ostavljam mom nasljedniku, gospodinu Marku Marušiću, a to je da vodi ovu županiju na način da se vidi razlika sada i za 4 godine. Mi ćemo biti oporba unutar županijske skupštine, ali vjerujem da to neće pričati stvaranje županijske većine. Ja imam, dakle, saborski mandat temeljem preferencijalnih glasova, čini mi se tek 3 saborska zastupnika koja će biti na taj način u Saboru. Zahvaljujem i tu na povjerenjima, dakle, mojih tada birača i mi ćemo se zauzimati u Saboru, i ja odnosno ću se zauzimati za što? Za sve što je vezano prvenstveno uz Bjelovarsku županiju, drugu izbornu jedinicu, ali naravno uključit ću se i u ukupnost rada Hrvatskog sabora. To će biti za 10 dana i naravno nastavit ćemo sa političkim aktivnostima na području same Bjelovarsko-bilogorske županije. Nemojte zaboraviti da ja nisam više župan, međutim stranka Damir Bajs nezavisna lista je druga stranka po broju mandata u županiji, ne samo u skupštini, nego i u našim gradovima, općinama, odmah iza Hrvatske demokratske zajednice. Imamo i 2 načelnika, tako da vjerujem da će biti mogućnost daljnje političke aktivnosti na području same Bjelovarsko-bilogorske županije. Još jednom uz čestitke, evo, predajem vam županiju i nadamo se da neovisno o političkim, dakle, razlikama, vaše dobrovođenje županija će se odraziti na sve koji žive ovdje u našem dijelu Hrvatske. Evo, toliko od mene. Dobar dan svima.
Prije svega zahvale dosadašnjem županu i njegovoj ekipi na svemu dobrome što su napravili za našu Bjelovarsko-bilogorsku županiju. Evo, u nedjelju su građani izašli na izbore i ja im se još ovim putem zahvaljujem i dali svoje povjerenje meni, odnosno mom timu za vođenje Bjelovarsko-bilogorske županije. Kako je stanje naše županije, to namjeravam svakako utvrditi jednom neovisnom revizijom koja će pokazati u kakvom je stanju naša županija. S obzirom na neke informacije, ona je u dosta lošem stanju. Neki kažu čak da budem neko vrijeme i bio stečajni upravitelj, a onda kasnije župan. Nama je da prvenstveno već sutra namjeravam krenuti na posao zajedno sa pročelnicima, sa svojim kabinetom, sa direktorima županijskih ustanova, da točno vidimo gdje smo, što smo, koji su projekti u samoj realizaciji, koji su projekti planirani, kako financijski stojimo i to je sigurno jedan preduvjet kako krenuti dalje. Što se tiče kadrovskih promjena, evo, oni koji su i došli sa politikom trebaju i otići. Građani su dali meni mandat na povjerenje da provedem svoj program koji ću provesti samo ako imam svoj tim. Tako da će tu sigurno jedini kriterij biti stručnost i sposobnost. I to je ono na čemu ću ja svakako težiti. Moj moto će biti red, rad i disciplina i na tome sam cijeli život tako funkcionirao i tako će u budućnosti naša županija trebati raditi. Želja mi je svakako graditi i imati izvrstan odnos sa našim gradonačelnicima i načelnicima i želim da svi zajedno radimo za dobrobit naših građana, naše Bjelovarsko-bilogorske županije.